Dobro večer svima. Poštovanje, hvala vam lijepo da čujete mi bez mikrofona. E, super, mogu ja onda da se ne osvrćem na to. Dobro večer, velim i hvala vam lijepo na pozivu i čast mi je da mogu govoriti u ovim prostorijama pred slavnim braniteljima, da mogu govoriti o nekim temama o kojima se u Hrvatskoj ne govori. Zapravo je zabranjeno govoriti. Postoje teme koje se ne otvaraju, postoje teme koje se iznimno otvaraju, postoje teme o kojima se još uvijek ne može govoriti. Hrvatske povijesne istine su i emisija koju dobar dio vas vjerojatno gleda na Z1. Ona je nastala zahvaljujući pomoći jednog nesebičnog Hrvata iz Australije koji je sad već u ozbiljnim godinama, ali svaku godinu pomaže niz hrvatskih nastojanja i za istinama i za borbom za onu pravu hrvatsku neovisnost i pravu hrvatsku samostalnost kako još uvijek sanjamo. Istraživati hrvatske povijesne istine trebalo bi biti posao države. Nažalost, država to ne radi, odnosno država to radi na jedan tipičan demagoški način. Hrvatski povjesničari i hrvatska historiografija u zadnjih 30 godina napisala je more knjiga, izdala je jako puno knjiga i razotkrila je jako puno laži. Međutim, te knjige stoje na policama, po starom dobrom komunističkom običaju, problem smo riješili, stavimo ga u ladicu i pravimo se kao da je on riješen. Te istine koje se otkrivaju ne završavaju u udžbenicima, pa naša djeca uče laži koje smo učili i mi. Ne završavaju u emisijama Hrvatske televizije ili neke druge televizije. Dakle, mediji ignoriraju cijelo vrijeme sve ono što je hrvatska historiografija otkrila, a nažalost ignoriraju vlast i to bilo koja i lijeva i takozvana desna jednako se ponaša prema tome. Zato hrvatski udžbenici izgledaju više manje u ideološkom smislu riječi identično udžbenicima iz Jugoslavije, recimo udžbenik iz povijesti, ima samo na 5 stranica obrađeno stvaranje hrvatske države. U udžbeniku iz povijesti piše izrijekom da je Vladimir Bakarić bio jedan od najvećih boraca za hrvatsku samostalnost. U udžbeniku iz povijesti piše da je točno da je ukinuta presuda kardinala Lozu Stepincu, zarez, ali to ne znači da je on rehabilitiran. Evo ovih 5 stvari koje sam vam nabrojao u udžbeniku iz povijesti, u tih 5 stranica imate Franju Tuđmana samo na jednoj jedinoj slici i to u trenutku kad potpisuje Daytonski sporazum. Slika Josipa Broza Tita je ravno na 6 mjesta u istom tom udžbeniku. Uglavnom, kao što prati kompletan drugi segment hrvatskog društva, hrvatska politika se jednako ponaša prema udžbenicima i to je ono što je najgore, jer sve što ste u hrvatskoj povijesti do 90. učili, sve je više manje kao ja, sve je više manje bila laž. Ja sam ovdje došao s nekoliko knjiga, kog zanima može ih uzeti kasnije, jer sve spadaju u temu hrvatskih povijesnih istina. Krenut ću od možda meni najdraže knjige koje je ubio Zvonka Bušića, jer sam imao čast upoznat čovjeka koji je najviše robijao za Hrvatsku u hrvatskoj povijesti. Nikada nitko 32 godine nije proveo u zatvoru, osim Zvonka Bušića. U ovoj knjici o Zvonku Bušiću imate niz fotografija iz zatvora, imate fotografije iz zrakoplova, imate fotografije nakon uhićenja, uistinu ekskluzivne fotografije i informacije do koje sam uspio doći kad smo radili kazališnu predstavu Zvonku Bušiću i udruga koja njegu ime Zvonka Bušića, a naravno i Đuli Bušić, dala mi je čitao niz materijala do kojih je zapravo jako teško doći. I ja sam zapravo napravio ovu knjigu o Bušiću koja pokazuje cjelovito, meni se bar čini cjeloviti prikaz Zvonka Bušića. Ono što je najvažnije u knjizi, stavio sam na korice knjige i trebalo bi te riječi koje su na koricama knjige uklesati u redakcije svih hrvatskih medija i svih hrvatskih novinara. Dakle, u trenutku izricanja presude Zvonku Bušiću, sudac koji mu je izrekao doživotnu kaznu zatvora tada, je rekao doslovce ovako: prije nego li izrečem presudu Zvonku Bušiću i njegovim prijateljima, imam potrebu reći da ni ja, ni ovaj sud ne smatramo Zvonka Bušića niti teroristima,
niti nečim nalik teroristima. Zvonko Bušić je borac za hrvatsku samostalnost koji je u toj borbi prekršio zakon i odgovarat će za kršenje tog zakona. 50 godina kasnije, dakle danas, ne postoji ni jedan hrvatski medij koji će poštivati riječi sudca, nikog drugog, nego američkog sudca, dakle američkog dužnosnika, ako hoćete, vladinog čovjeka, dakle čovjeka koji predstavlja američku državu, koji ima potrebe reći i upravo je rekao zbog onih koji su u ovoj dvorani, mislim pritom na jugoslavenske novinare i diplomate, imam potrebu reći Zvonko Bušić nije terorist. Dakle, ako onaj koga je osudio zna da Zvonko Bušić nije terorist, onda je potpuno neshvatljivo da hrvatski mediji do dana današnjega Zvonka Bušića tretiraju kao terorist. Kad je umro Zvonko Bušić, odnosno kad je otišao Zvonko Bušić, nazvala me novinarka Hrvatskog radija i pitala me za izjavu Zvonko Bušić terorist ili domoljub. Ja sam rekao, vidite kolegice, toga je pitanje ubilo. Mogli bi barem danas to ne pitati. I ponovio sam ovo što je sudac rekao. To je meritum priča o Zvonku Bušiću. Cijela knjiga progovara ne samo o tome ko je bio Zvonko Bušić, nego zašto je napravio što je napravio i do koje razine je to jedan nevjerojatan podvig sa ambicijom da se apsolutno nikome ništa ne dogodi u tom slučaju, u tom trenutku. Zvonko Bušić je otišao negdje sredinom 60-ih u Njemačku, najprije u Austriju, onda u Njemačku, ovdje je studirao, pokušao se baviti politikom, naravno vidio je da to sve skupa je potpuno nemoguće, zabranjeno je u svakom kontekstu, otišao je vani. Vani je pokušao izaći na njemačku televiziju, na njemački radio, sve je bilo zatvoreno, sve je bilo podjednako zabranjeno, kao i u Jugoslaviji, govoriti o hrvatskoj samostalnosti. Nisu ga zbog toga hapsili, niti vodili u zatvor, ali ni u Njemačkoj, ni u zapadnoj Europi o hrvatskom pitanju slobodno nije bilo moguće govoriti. Pokušao je kupiti program, odnosno zakupiti sat vremena etera u bilo kojem mediju, nije bilo moguće. Pokušao je platiti plaćenu emisiju da progovori, tema je bila uvijek jedna. Hrvatsko nacionalno pitanje. Nije bilo moguće. Nakon toga se angažirao u nizu iseljeničkih udruga. Tamo se borio na način koji je bio dopušten, koji je bio moguć, ali je bio naravno ograničen. U tom trenutku Bušić je pričao da je shvatio da se ni na zapadu ne može boriti za rješavanje hrvatskog nacionalnog pitanja. To je jedna stvar. Druga stvar, pričamo o 60-ima i početku 70-ih, to su godine kada je UDBA izvela najveća likvidacija nad hrvatskim političkim emigrantima. Dobar dio tih ljudi Bušić poznavao, odnosno događalo bi mu se da dok, kad završi jedan sastanak i ponovo dođe u to mjesto za mjesec ili dva dana, u međuvremenu već netko od njegovih suradnika bude likvidiran. U cijelom tom kaosu i u cijelom toj situaciji tako kako je, Bušić je u međuvremenu poznao Đuli Bušić i otišao u Ameriku i živio jedno vrijeme tamo. Treba spomenuti da se roditelji Đuli Bušić bili profesori na univerzi. Dakle, Bušiću je iz perspektive klasičnog gastarbajtera bila osigurana jedna primjerena budućnost, jedan stabilan standard, ali njega je ždjela ova situacija koju je tu ostavio, mučila ga je ta situacija, vidio je da se ne može boriti u normalnim političkim, demokratskim sredstvima niti u zapadnoj Europi i u tom trenutku, u tom užasu, dakle, mahniti udbaških likvidacija, s jedne strane, nemogućnosti da progovori o Hrvatskoj čak i na razvijenom zapadu, dolazi na ideju koja je vrlo vjerojatno zajednička ideja Zvonka Bušića i niza ljudi koji su o tome promišljali, ali iznad svega Zvonka Bušića i Bruna Bušića. To će se vidjeti kasnije u deklaraciji koja je pisana, tiskana i dijeljena medijima, tu deklaraciju je pisao Bruno Bušić. Dakle, vidjevši da se ne može boriti za Hrvatsku ni na koji način, on je odlučio poduzeti neku akciju u kojoj će kriknuti za Hrvatsku i prisiliti medije da na naslovnu stranicu stave hrvatsko nacionalno pitanje. Tako je došlo do ideje otmice zrakoplova. To je jedina otmica zrakoplova, koliko sam ja
cilj i za, kao zahtjev imala objavu jednog teksta. Potpice zrakoplova se obično rade iz potpuno drugih razloga, pa čak i političke. Ovo je jedina otmica koja je na upit što tražite, tražimo da tekst o hrvatskom nacionalnom pitanju, deklaraciju o neovisnosti, kako je nazvao Bruno Bušić, objavite na nastavnim stranicama 10 najčitanijih svjetskih novina. I to je bio jedini zahtjev otmice zrakoplova. Oni su poletjeli iz zrakoplove odet na liniji Chicago, New York, pišli su, tražili su da se leci sa tim sadržajem teksta. Taj tekst je pisao Bruno Bušić, on progovara o hrvatskom neriješenom pitanju, o hrvatskoj tragediji na Bleiburgu, o neviđenim pokoljima koji su se dogodili na križnom putu, o granicama koje je Tito zapravo oteo Hrvatskoj dobar dio teritorija, o neriješenom nacionalnom pitanju, o odnosu prema hrvatskom jeziku, o svim onim stvarima koje su činili zapravo jugoslavensku i srpsku tlaku nad Hrvatom i nad hrvatstvima. I on nabraja, to je deklaracija, ona ima nekde oko 9 kartica, nabraja te sve, opisuje sva ta stanja i završava tekst tim: poštovani predsjednici država, poštovani premijeri, mi ne tražimo od vas ništa osim ono što ste osigurali vlastitim narodima, a to je život u miru, slobodi i samostalnosti. I to je zapravo jedina naša molba, jedini naš zahtjev. Tako završava taj tekst o deklaraciji. Ja sam ga donio u knjizi u originalu na hrvatskom i na engleskom. Paralelno je taj tekst bacan kao letak iznad New Yorka i iznad Chicaga. Zrakoplov je išao prema Londonu. Vlasti su dopustile da se baca i iznad Londona. I tada je Bušić tražio da zrakoplov skrene prema Hrvatskoj, jer je u Solinu te godine, godine 76. bilo veliko hodočašće i skupilo se preko 100.000 katolika. Ideja je bila da se na tom mjestu bacaju ti leci. Međutim, kontrola leta u Beogradu zabranila ulazak zrakoplovu. Pilot se natezao još jedno vrijeme. Pilot je inače bio Irač, koji je savršeno razumio hrvatske teme. Bušić je sjedio u zrakoplovu, iznad njega je cijelo vrijeme su konverzirali, ima par slika na tu temu. Jer pilot je insistirao, pa oni hoće samo bacati letke, pa neće ništa napraviti, ja vozim zrakoplov, znam o čemu govorim i tako dalje. Ovi su rekli, ako uđete u zračni prostor i ostavi, mi ćemo srušiti zrakoplov. I tako je zrakoplov krenio prema Parizu. U Parizu isto bilo dopušteno bacati tih letaka, oni su tamo sletjeli. Čuli je otišla u zgradu zrakoplovnu, odavde je razgovarala sa nekoliko ljudi u Americi, tamo je potvrđeno da su novine u međuvremenu objavile od New York Timesa, Chicago Herald Tribune i niz drugih, objavile na naslovnoj stranici taj tekst. I Bušić je rekao, akcija se prekida, to je jedino što smo htjeli, to što je policija, naravno uhitili su ih, i trebala je krenuti deportacija prema Americi. I tu se je dogodilo ono što će cijelu stvar napraviti tragično. Zaboravio sam reći, Bušić i njegovi prijatelji u zrakoplovu nisu imali oružje. To je isto jedna od rijetkih otmica u kojem neko krene u otmicu bez jednog oružja. Odnos prema putnicima je bio takav da će kasnije na suđenju najveći dio putnika svjedočiti u korist, u prvom redu Džuli, koja s njima najviše razgovarala, je kao Amerikanka perfektno zna engleski, ali i u korist Zvonka Bušića. To je bilo jako zanimljivo, to je zapravo najveće čuđenje zapravo druge strane, državnog odvjetništva američkog, da su putnici u zrakoplovu svjedočili njima u korist. A Džuri je išla od jednog do drugog i rekla je, radi se o tome, tome i tome, nikom se ništa neće dogoditi. Oni nisu znali da oružja nema, ali nisu vidjeli oružje, dakle nije bilo nikakvog zastrašivanja, bilo je naravno nelagodno i nelagodno, ali nikom se naravno ništa nije dogodilo. Zato jer nije imao oružja sa sobom, Bušić je u Kasliću, u New Yorku, na Željezničkom kolodvoru ostavio jednu, kako bi dobio na vjerodostojnosti i uvjerljivosti, jednu eksplozivnu napravu koja je u naravi bila, kako bi rekao, ručni rad. U jednom loncu je bio eksploziv i to je interesantno, sa lijeve strane su stajale upute kako demontirati, a sa desne strane deklaracija, tako su do deklaracije i došli, koju su tražili da se objavi. I tu je zapravo pošto postupo, on je to ostavio u tom Kasliću
kao upozorenje da je ozbiljan kao neku vrst baš izazivanja strahu poštovanja bez ikakve ambicije da se nekome nešto dogodi. Kasnije će došli do tragedije demontiranja te bombe, povinuo je jedan policajac, jedan je bio ranjen. E sad, na drugom suđenju koje je pokrenula supruga od poginulog policajca, koje je pokrenuto za 2 godine, može se doznati puno više nego li na originalnom suđenju. Naime, ona je tužila njujoršku policiju da je zbog šlamperaja ona kriva za pogibiju njezinog muža i to je najbliže istini. Jer se na tom suđenju pokazalo, jedan od policajaca je dao iskaz i rekao je, mi kad smo došli tamo, mi smo tako nespretno postupili da je taj lonac s bombom pao s visine od 2 metra i koturao se po kolodvoru i nije eksplodirao. Naravno da nije eksplodirao kad nije napravljen da eksplodira. Možete napraviti eksplozivnu napravu da eksplodira kad je taknete, a možete napraviti da se nikako ne aktivira. Oni su je nakon toga stavili u kombi, odvezli su je 11 km na drugi kraj New Yorka za demontiranje, jedan prozor za demontiranje te bombe. Na sudu je utvrđeno da je 9 puta prekršena osnovna pravila za deaktiviranje, od onoga da treba proći 30 minuta između jednog i drugog, do onoga da ljudi koji se spuštaju dolje imaju zaštitnu opremu, do toga da samo stručnjaci i ljudi koji su specijalisti zato smiju biti u blizini toga, ništa se od toga nije ispoštivalo i ovaj policajac koji je stradao je običan pozornik koji je radio na drugom kraju New Yorka, ali je ujutro čuo u kantini na kraju smjene da se nešto slično dogodilo i umjesto doma otišao na drugi kraj New Yorka, spustio se u tu jamu, prčkao je po tome zajedno s njima i u tom kaosu koji je ostao nerazjašnjen do dana današnjeg, bomba je eksplodirala. I tu je počela zapravo tragedija Zvonka Lušića. Nikad do kraja nije ostalo jasno kako je do toga došlo. Naravno da sud, ni koji je pokrenula njova supruga ubijenog policajca, nije dao za pravo njoj, jer je ipak država stala uz policiju i nije dopustila da se cijela ta sramota odpetlja. Evo, to je zapravo priča o Zvonku Bušiću, koju bi trebalo ispričati kompletnoj hrvatskoj publici, koju bi trebalo ispričati studentima, zato što se ništa od svega ovoga što sam nabrojio o Zvonku Bušiću, nažalost, ne zna. I to je bio razlog zbog čega sam napravio tu knjigu i zbog čega sam napravio jednu kazališnu predstavu koju je režirao Kurbašaj, koja je igrala preko 100 puta i doista je bila sjajna, dobili smo nagrade za to. To je sve posao zapravo države i ta bi predstava trebala igrati u HNK i treba je režirati neko drugi i raditi neko drugi kad bi ovo bila normalna država. Kao što je ove knjige bi trebala izdavati država i trebala bi biti u najmanju ruku pomoćna literatura u predavanju povijesti. Ne zato jer su moje, nego zato jer govore o hrvatskoj povijesti. Hrvatske novinarske tragedije od 45. do 95. još je jedna hrvatska povijesna istina o kojoj sam pisao. To je tragedija bez koje nije moguće razumjeti današnji jezik u hrvatsku novinarsku scenu. Dakle, kad god se pitate zašto su hrvatski mediji ovako jezivi, ovako protuhrvatski i ovako gotovo neshvatljivi, da Hrvatska državna televizija neki dan objavljuje intervju sa Borisom Dežulovićem, a intervju radi prognanica iz Banja Luke. Pa to je tu mozak staje. Boris Dežulović je jedini novinar koji je kos pustio u Vukovar nakon pada Vukovara. Jedini hrvatski novinar. Dakle, da bi odgovorili na pitanje zašto je hrvatska novinarska scena ovakva, moramo se vratiti u 0. godinu. Hrvatska 0. godina je naravno 45. Bez analize odande ne možete doći do cjelovite istine. Dakle, za vrijeme nezavisne države Hrvatske, u Hrvatskoj je bilo registrirano 335 novinara. To su ljudi koji su imali licencu, dozvolu pisanja, tako je bilo i 39. Mislim da su to podaci iz 308. Statistika hrvatskih novinara 45. koji je radio jedan stari novinar Večernjeg lista, zvao se Josip Grbelja, a ja sam od njega uzeo dio tih podataka, nadopunio ih sa svojim istraživanjima i tako je nastala ta knjiga. Statistika 45. je sljedeća. 40 novinara je ubijeno. Dvojica su ubijene od ustaške strane i to u ratnim događajima. 38 novinara su hrvatske komunističke vlasti likvidirale
nakon 8. svibnja 45. U Italiji, Njemačkoj i Japanu zajedno, dakle zemljama koje su izmislile fašizam, ukupno nije ubijeno novinara nakon 45. koliko je ubijeno u jednoj maloj, srazmjerno nerazvijenoj Hrvatskoj. 101 novinar je dobio doživotno zabranu pisanja. 130 je pobjeglo van, tako se spasilo glavu, jedan među njima je recimo Vinko Nikolić, za koja je bila napisana smrtna presuda. U visokoj točci broj 2 smrtne presude Vinku Nikoliću stajalo je: osobito je radio na odvajanju hrvatskog od srpskog. Dakle, ako ste kao lektor osobito radili na odvajanju hrvatskog od srpskog, a to vam je posao, dobili ste metak u glavu već 45. Ništa se o tome ne zna. 45 novinara je promijenilo profesiju uglavnom pod pritiskom. Najveći dio njih Grbilo ih prati jer je o svakome pisao, gdje je pisao, kako je završio. Najveći dio njih je završio u alkoholizmu. I od 350 novinara, 24 su dobili pravo pisanja, od čega 2 fotoreportera. To je početak takozvanog hrvatskog novinarstva 1945. Možete si misliti kakvi su izgledali i ovi drugi kadrovi koji su došli. To se novinarstvo razvijalo do 71. kako se razvijalo. 71. nakon pada Hrvatskog proljeća, o tome se ništa ne zna, nema jedne knjige napisane tamo. 51 novinar je završio u zatvoru, a 172 na crnim listom. I kad zbrojite tih 172 i 50, 220 i ovih preko 300 i 45, dolazite do brojke od 500 novinara koji su za prvih 25 godina komunizma ili ubijeni, ili likvidirani, ili poslani van, u svakom slučaju onemogućeni. Oni novinari koji su došli na mjesta ovih sada uhićenih 72. i zabranjeni po crnoj listi Šuvarove, to su vam kadrovi poput Denisa Kuljiša, Nine Pavića, Jelene Lovrić, koji tada imaju 25-26 godina, i u svojim formativnim godinama 90. savršeno raspoređeni na uredničkim mjestima dočekuju stvaranje Hrvatske države. Ta letvica jugoslavenstva, titoizma i komunizma koju su oni morali preskočiti da bi dobili ta mjesta nakon 71. bila je bitno više dignuta nego li od ovih koji su 60. godina postali urednici. I ti ljudi će dočekati 90. i naravno kako će se ponašati, nego neprijateljski, kako će se ponašati, u najmanju ruku ignoranski, jer su dresirani, pripremani i pripušteni upravo zbog toga, jer su istinski slavili i Tita i komunizam i Jugoslaviju. I to je jedan od odgovora na pitanje zašto je hrvatsko novinarstvo. Dakle, ono je izgubilo svaki korijen. Vi niste mogli 90. napraviti hrvatske novine, jer nikad nitko živ, doslovce živ, nije u rukama držao hrvatske novine. Ne postoje mentori koji su vas mogli naučiti kako treba izgledati hrvatska novina. Potpuno obrisan mozak. To se recimo nije ni u jednoj Njemačkoj dogodilo. Razgovarao sam sa Karlom Gustavom Štremom, starije će ga se sjetiti kao komentatora na HTV-u za vrijeme vlasti Franje Tuđmana, kojeg sam pitao kad ste se vi počeli baviti novinarstvom. On je bio stvarno erudit, savršeno poznavao situaciju u nizu zemalja. Htio sam ga pitati ko vas je to naučio, otkud ste krenuli, kako je to bilo u Njemačkoj. I on mi je odgovorio, počeo sam se baviti novinarstvom 1956. veli on meni, a mentor mi je bio jedan zanimljivi urednik. Dakle, dotični je urednik bio za vrijeme Drugog svjetskog rata glavni urednik jednog vojno-političkog lista Hitlerove Njemačke. 45. ga Britanci hapse, vode ga u London, sude ga na 15 godina i po ovoj haškoj formuli odsluženja 2/3 kazne, nakon 10 godina puštaju ga van. I on dolazi 55. u Keln i Njemačka, jer je to Njemačka, a ne Divlji Balkan, dolazi predstavnici vlasti kod njega, kažu da ste novinar, vi naravno više nikad ne možete biti novinar koji se bavi politikom, još manje vojnim pitanjima, ali vi ste završili novinarstvo, imate pravo da mirovine biti novinar, imate pravo u komunalnom listu uređivati komunalne strane. I tamo dolazi mladi Karl Gustav Štrem i od njega uči prvi korak. Ova je priča inspirativna da se vidi da je u jednoj Njemačkoj koja je pokrenula svjetski rat, koja je nesumnjivo jedina odgovorna za sve što se događalo, je imala odnos prema jednom uredniku diametralno suprotan nego li su satrapi iz 45. imali prema hrvatske novine.
38 streljanih novinara nema, ne postoji zemlja u EU koja se to dogodilo, kao što ne postoji zemlja u kojoj je ubijeno 660 svećenika na 4,5 miliona ljudi. To su relacije koje su nas trajno osakatile i treba će 100 godina da se ta, ako je uopće moguće nadoknaditi, taj nezapamćeni, nezabilježeni gubitak u prvom redu inteligencije. Dakle, kompletna inteligencija je nestala, likvidirana ili protjerana. Govorimo o desnoj inteligenciji. I treba će stvarno desetljeća i desetljeća da se ta stvar nekako promijeni. I napokon, Hrvatske povijesne istine, to je knjiga koja je nastala po ovim emisijama na 7 televiziji. Tu ima more tema. Pričat ću vam samo o nekima koje mi se čine najzanimljivijima. Do godine planiramo napraviti nastavak te knjige koja će biti posvećena glavnom Domovinskom ratu. Tu ima čitav niz stvari u kojima se isto ništa ne zna. Bojim se da i vi ste vrlo malo čuli o tim stvarima, a radi se o Hrvatskoj, o eminentnim stvarima iz hrvatske povijesti. Dakle, izašla je nedavno knjiga Streljani u Zagrebu 1945. koja je nastala na temelju dokumenata koji su pronađeni, dakle, arhivskih dokumenata JNA. U Zagrebu je streljano 1945. 1552 ljudi. Po podacima koji su sami partizani skupili i postali kao izvješće dalje, u Zagrebu je ubijeno 11.000 ljudi, 26.000 je završilo u zatvoru. U izvješćima se piše da su to rezultati borbi koji su se vodili, što je potpuno nemoguće, jer vojska, kao što se zna, 45. u Zagrebu nije bilo. Ustaše su se povukli s vojskom i sa dobrim dijelom policije ostalo je nešto pričanih snaga, to nije bilo apsolutno nikakve borbe. Dakle, Zagreb je 45. izgledao kao Vukovar bez razaranja. Nisu razarali jer nije bilo nikakvog otpora. Ali likvidirati 45. 11.000 ljudi i uhititi 26.000 postoji u toj knjizi, koja nažalost nije došla do HTV-a, niti je došla do jednog ozbiljnijeg medija da prenese tu istinu koja je sad nepobitna, jer ponavljam potiče iz njihovih dokumenata i papira, se mora znati kad se govori o tome zašto Zagrebčani 8. svibnja ne žele stati u kolonu i pljeskati tim satrapima. Jer je ovo statistika koja je nepobitna. Jedno je govoriti o emocijama, jedno je govoriti o osobnom političkom stavu, ali ovo je statistika koja potpuno demantira svaku ambiciju da se o tom 8. svibnju progovara vehementno i da se to govori kao o nekom danu koji je išta. Taj dan bi trebao biti dan komemoracije žrtava ovih jadnika i svih onih kojima je oteta imovina. Ilica od prvog broja do zadnjeg broja je promijenila ovoga vlasnika. Nema stana koji nije otet i nema stana u kojoj se nisu uselili. Ja sam tu našao neke podatke koje su recimo zastrašujući. Streljano je u tih par dana 27 svećenika i 3 časne sestre, 40 studenta, 11 stolara, pazite, 42 podvornika. Šta su podvornici? Dakle, to je bilo iživljavanje bagre koja je imala oružje i sirotinja koja je imala pištolje u sebi. Likvidirano je 11 stolara. Najstariji je bio 85 godina. Najstariji, evo sad jedna digresija, najstariji ubijeni 45. je čelnik Hrvatske pravoslavne crkve koja je imala negdje oko 70 svećenika, sve jedan su ubijeni. I sad pazite, komunisti slove kao ateisti, i oni naravno jesu ateisti. Ali pogledajte kako se taj diskurs mijenja kad se radi o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Dakle, oni su ulazili u gradove, otimali katoličke crkve, imovinu, zemljišta, kuće, stanove, šta god su mogli. Kad su ubili sve svećenike Hrvatske pravoslavne crkve, onda su imovinu Hrvatske pravoslavne crkve nisu rekvirirali kao imovinu drugih vjerskih zajednica, nego su je pripisali Srpskoj pravoslavnoj crkvi. To je interesantno. Zašto je interesantno? Pa zato što je po isto tako njihovim dokumentima, nakon što je Britanija stala uz Tita, 250.000 četnika prešlo iz četničkih redova u partizanske i to je taj
zamašnja i to je otprilike odgovor na pitanje, između ostalog, kako je ta imovina poteza opera, tako da čelnik Srpske pravoslavne crkve, koji stoluje na Cvjetnom trgu, stoluje u prostorima koji je Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi dao Ante Pavelić osobno. I oni su to potezom pera pripisali njima, zanimljivo, ne čak ni sebi, interesantno. Najmlađi ubijen je imao 16 godina. Ta isto količina zvijesta upozorili prema djeci je zapravo zastrašujuća. Vjerujem da ste čuli, ali evo i u knjizi se o tome govori, vjerujem da ste čuli za Vladu Rangajca, to je jedno od najsramnijih imena moderne hrvatske povijesti. Vlado Rangajac je bio časnik, odnosno oficir jugoslavenske vojske, koji je osobno potpisao 748 smrtnih presuda, Marcel Pađen je potpisao 248 i njih dva su u par tjedana ubili ravno 1000 ljudi u Zagrebu. Taj Vlado Rangajac dan danas na Jarunu ima ulicu. Komu je dao ulicu? Ulicu mu je dao Ivica Račan 1987. odnosno Mato Mikić kad se gradio Jarun. I što je hrvatska tragedija? Što se od onda u Zagrebu promijenile i lijeve i desne vlasti, ali ulica Vlade Rangajaca stoji dan danas tamo. To je najveća sramota, odnosno jedna od većih sramota. Druga veća sramota svakako je groblje na Mirogoju, tako zvano ustaško groblje, koje nema veze sa ustaškim grobljem, koje se ne može, evo, još nakon 70 godina obnoviti. Nedavno je bila rasprava u gradskoj skupštini, opet je bilo odbijeno, jer naravno može momcima ne pada na pamet opustiti tako nešto, ali taj pritisak treba nastaviti, onda će jednostavno morati popustiti. U nijednoj zemlji, dakle, čak ni u Rusiji, ni u Rumunjskoj, nije se dogodilo da je komunistička partija naredila da se prevoru konjima i volovima groblja, da se iščupaju križevi, da se sruše spomenici i da se zabrani doći na groblje. Dakle, taj stupanj divljaštva pokazan je samo u Titovoj Jugoslaviji. Još jedna od bočnih istina na tu temu, na tom groblju, neobilježenom i zabranjenom, da tako kažem, na Mirogoju, sahranjeno je, mislim, negdje oko 400 kozaračke djece. Sva imena te kozaračke djece nalaze vam se na popisu žrtava Jasenovca. Evo, to je zaokružena slika jedne laži, jedne neopisive laži koja se uporno prodaje zapravo kao istina. Druga od informacija koja se malo zna, opet djeca ništa ne uče, ih nema u udžbenicima, nema ih nigdje. Za vrijeme Titove Jugoslavije 100.000 Hrvata prošlo je kroz Titove zatvore. To je sad knjiga koja je dokumentirana u Hrvatskom društvu političkih zatvorenika. Oni su skupili do sad negdje oko 60.000 dosijeja, ali tu još postoji 3-4 velika zatvora čije podatke treba obraditi. Sva preliminarna istraživanja govore da je ta brojka od 100.000 ljudi apsolutno točna. Kad govorimo o stradanjima Hrvata 45. nešto se o tome zna, nešto se ne zna. Likvidirani su, dakle, svaki ministar Vlade Savezne države Hrvatske koji je uhvaćen, bio je ubijen. Ubijeno je 18 generala i 35 pukovnika. Dakle, taj neobilježen, taj nezapamćeni val zločina jednostavno se nije zaustavio. Pokušao sam istražiti kako je prošlo, kako su se stvari događale u drugim državama i našao sam podatke za Njemačku. Recimo, zanimljivi su podaci za Italiju. U Italiji je od 43. dakle, od pada Mussolinija do normalne uspostave vlasti, za sva zlodjela od strane talijanske države streljano 100 ljudi. Pazite, više je ubijeno u Imotskoj krajini nego u cijeloj Italiji, zemlji koja je izmislila fašizam. Ovdje se ne želi obnoviti takozvano ustaško groblje. U Italiji imate spomenik Benito Mussolini, imate mauzolejnje, imate rodnu kuću koja je pretvorena u polu muzeja. Svake godine između 75 i 100.000 ljudi tamo dolaze.
To ne završava na nastupnim stranicama, to nije nešto s čime se oni tiče, ali odnos prema toj činjenici je odnos prema povijesti i prema mrtvom čovjeku koji je u jednom povijesnom razdoblju predstavljao Italiju, takvu kakva je. Nitko ne poseže za ovakvim rješenjima, a kamo ni da se one nastavljaju nakon cijelog niza godina. U krizi sam stavio tri još zanimljive stvari, o njima ću još nešto progovoriti, koje mi se čine baš iznimno važnima jer se o njima ništa ne zna. To je odnos rimskih sporazuma i rapalskog sporazuma. Dakle, Pavliću se prigovara šta treba i šta ne treba, jedna od mantri koja se stalno ponavlja da je prodao Istru i Dalmaciju i Kvarner. Dakle, to jednostavno nije istina i ja sam u knjizi jednog povjesničara doveo koji spada u uravnoteženu struju i namjerno sam i tražio zbog toga da on predstavi tu temu. Rapalskim sporazumom koji je potpisao, nažalost, Ante Trumbić, Istra, dobar dio Kvarnera i Zadar su predani Italiji 1920. godine. Zapravo odlukom Beograda, Trumbić je bio ministar vanjskih poslova, ali on, interesantno, on će nakon toga ubrzo dati ostavku, razočaran naravno time kako je sve skupa ispalo, i postaće prisni prijatelj, čak i savjetnik Ante Pavelića sve do svoje smrti. Nedugo nakon toga je umro, ali dakle bio je gorljivi Pavelićanac nakon potpisivanja rapalskog sporazuma. Ono što se u rimskim sporazumima ne zna, ja sam to stavio u knjigu, ne zna se kontekst, dakle u trenutku kad je došlo do pregovora, odnosno razgovora o rimskim sporazumima, talijanski ministar vanjskih poslova je ušao u prostoriju i rekao je, prije nego počnete razgovarati, samo bih htio reći da je jutros posljednji od 200.000 talijanskih vojnika ušao u Dalmaciju. Dakle, to je kontekst. Vi ste ratnici, vi znate što je kontekst. Ako na jednom terenu imate 200.000 neprijateljskih vojnika, a nemate nijednog svog, ti pregovori ne mogu sjajno završiti. Unatoč tome, Pavlić u rimskim sporazumima uspio spasiti obalu od Omiša do Boke i uspio ishoditi ono o čemu se uporno šuti, a to je zajednička hrvatsko-talijanska uprava za Split i Kaštela i Trogir. Druga je stvar što su Talijani, jer su imali 200.000 vojnika, pa su mogli što su htjeli, ignorirali to, ali u rimskim sporazumima to izrijekom piše. Dakle, on je pokušao o Istri i Kvarneru, naravno Talijani nisu htjeli razgovarati jer vi to ne držite u svojim rukama, ne možemo o tome uopće raspravljati. To je naše, tvrdili su već 20 godina. Dakle, to nije bila tema. To je bila ne tema, rekao je bio političar. Ali ovo što je bila tema, u njoj je Pavlić koliko je mogao postigao za taj Split i Trogir i Kaštela, zajednička talijansko-hrvatska uprava je pretpostavila uporabu vlasti na hrvatskom jeziku, isticanje hrvatske zastave i zajednička, dakle, pola predstavnika jedne vlasti, pola predstavnika druge vlasti. Ja ne branim činjenicu da je taj rimski sporazum objektivno loš za nas, ja samo govorim o kondicijama pod kojima je potpisivan, a potpisivan je pod ovim o kojima je govorio ministar vanjskih poslova na početku. Nema pregovora kad vi nemate nijednog vojnika, a druga strana ima cijelu vojsku koja je savršeno raspoređena. I ne samo vojsku, nego apsolutnu podršku tadašnje vlasti u svijetu, odnosno u Europi, to je bivalo upitno. Da ste htjeli, da ste mogli puno više napraviti. Jedna zanimljiva knjiga koja je zašla, koja se opet ništa ne zna, koja je zašla pred 2 godine, je knjiga koju je napisala jedna Hrvatica u Italiji i jedan naš svećenik iz Solina. Ta knjiga ima dobar pretekst. Gospođa živi u Italiji već 50 godina, odana je za Talijana i sad šetala se po Siciliji, Sardiniji, po nizu otoka i gdje god bi došla Talijana, kad bi se predstavila i rekla koje, Talijani su rekli, a vi ste ustaša. Sad je došla u jedno selo, u drugo, treće, u peto, u 10 sela, oni je svi prozivaju ustaša, ona pita. A žena je, neću reći da nije domoljubno orijentirana, ali recimo da spada u centar, sve je samo ne ustaša.
su Italijani rekli, pa ovdje nekad davno je bilo jako puno Hrvata koji su se zvali Ustaše. I onda je otišla u arhive, otišla je kopat po arhivima kopat i tako je nastala knjiga. Ona je prva žena koja je, i uopće povjesničarka, koja je ušla u arhive. Ti naši veliki povjesničari u 70 godina, niko nije ušao u nijedan talijanski arhiv. Zašto? Pa zato da se sakrije ta istina. Jer o Ustašama se uvijek govori, a onda su došli Ustaše i počeli su pokolje. Kao da su s Marca pali. Otkud su ti Ustaše? Gdje su bili, šta su radili? Zabranjeno je pisati knjige o tome. Zabranjeno je istražio, jer mora ostati ovaj narativ. A onda, preko noći, došli su zvijeri i počeli činiti zločine. To je logika aktualne i prastare jugoslavenskih historiografije koja, nažalost, vrijedi dan danas. Dakle, onda je ona počela kopati po tim dokumentima i izašla je na van priča o ustaškom pokretu. Dakle, 28. godine, kad je ubijen Stjepan Radić, Pavlić, dvije stranke zaključuju da se hrvatsko nacionalno pitanje može riješiti samo revolucijom. Jedni su komunisti koji pretpostavljaju napraviti novu Jugoslaviju revolucionarnim putem i drugi su ustaše koji traže da se hrvatsko nacionalno pitanje riješi revolucijom, tako da se napravi hrvatska država. Pavlić odlazi van tražiti potporu za stvaranje vojske, za stvaranje prvih dobrovoljačkih jedinica, jer stvaranje države revolucionarnim putem pretpostavlja da imate vojsku naoružanu. Nigdje ne dobiva pomoć, osim simbolično nešto u Mađarskoj i jedino se Italija, odnosno Mussolini, otvaraju i dopuštaju mu da formira, da napravi nekoliko vojnih kampova gdje će dovesti svoje dragovoljce u kojima će se početi raditi vojna obuka. Taj broj dragovoljaca vrtio se negdje oko 500. Sadašnja povjesničarska analiza govori da je bilo najviše Imoćana unutra. Tih 500 ljudi koji su bili prebrani, da tako kažem, jer je uvijek postao strah da se ne ubaci neki beogradski agent, Beograd je pomno pratio što se tamo događa i preko svojih ljudi znali su da nešto ima, a koliko su znali, nije bilo jasno. Dakle, 500 ljudi je postano u 2-3 vojna logora gdje je krenula njihova. Ti su ljudi proveli 10 godina u iščekivanju trenutka, niti su znali da će on svanuti ili neće. Prošle su godine da ne bi recimo vidjeli nikoga od ustaških dužnosnika. Pa vidjeli su vidjeli 2 puta od tih godina sve skupa. Ta odlučnost i ta idealizam, gotovo fanatizam i impresija. U tim arhivima imate stotine, naravno, neotvorenih pisama, jer nijedan Hrvat nije zalutao tamo da pogleda u tim arhivima. U velikom državnom arhivu u Rimu ima puno dokumenta. Ti su ljudi pisali pisma koja nisu nikada odlazila. Ti su ljudi prolazili tešku muku. Kako god se politika mijenjala, tako i italijanska politika se mijenjala, njihov se položaj pogoršavao, naročito nakon ubojstva kralja Aleksandra. Jedan dio ljudi, jedno 30-ak je posustalo u jednom trenutku i vratilo se natrag, nakon toga su krenule informacije da su se naravno vlasti s njima obračunavale, pa su zažalili što su zapravo i otišli. Uglavnom, tako je nastao ustaški pokret i tako je nastala ta vojska i 41. će ih Pavelić pozvati, oni su se okupili sa svih tih otoka, došli su, mislim, u Falcone i onda su iz toga krenuli prema Hrvatskoj. Evo, to je recimo jedna od knjiga o kojoj se ništa ne zna, to je knjiga bez bilo kakvih analiza. Unutra imate dokumente i objašnjenja što ti dokumenti znači. Dakle, baš se išlo na to da se prikaže ta slika takva kakva je. I još ću vam ispričati kratko dvije stvari da ne durim. Jednu informaciju, odnosno jednu sliku koju sam dobio u ovoj knjizi, koja isto nije nigde publicirana, to je što se događalo sa Pučem Vokić-Torković. Dakle, čovjek čiji je otac bio involviran u taj puč, a zove se Jušić, svjedoči u ovoj knjizi, a bio je i u emisiji, on objašnjava da to nije bio puč i da se cijelo vrijeme govori u krivom kontekstu. Naime, 43. godine, kad je pala Italija i kad su se događaji na frontu pokazivali da se rat gubi i kad su potekle naša historiografija, njih
prikazuju kao idiote koji ni o čemu nisu razmišljali. Oni su vidjeli kod stvari jednu i pokušali su osmisliti neku ideju, nešto što bi spasilo državu, jer su bili svjesni da u slučaju gubitka rata, obzirom na partizansku promidžbu koja je nedvosmisleno govorila o Jugoslaviji, da bi se mogli izgubiti država. I te 43. u dogovoru s Pavelićem dolaze do zaključka da bi trebalo vlast podijeliti sa HSS-om. U razgovorima i pregovorima sa HSS-om oni su najprije na to pristali, a onda su rekli, ali vi nama ne dajete nikakvu efektivnu vlast. Vi nas zovete u dio vlasti i dio vlade, ali mi ne možemo operativno ništa raditi. Iskoristit ćete samo naše ime. Dajte nam cijelu vladu, inače nećemo ući u tu vladu. Oni im nisu dali, stvar je propala. To je 43. 44. Cijelu priču vodi s hrvatske strane Vukić Lorković i taj Jurčić koji je zadužen za javnu sigurnost, da, to je službeni naziv. Njih troje cijelo vrijeme razgovara i u dogovoru s Pavelićem osmišljava što napraviti. I te 44. oni dolaze do zajedničkog dogovora da se HSS-u sad ponudi cijela vlada, pregovara se sa HSS-icima i oni postavljaju uvjete. Uvjeti su da se ukine ustaška vojska i da se formira isključivo hrvatska vojska. Uvjeti su da se vlast preda HSS-u, uvjeti su da Pavelić abdicira, da da intervju na Krugovalu i da se oblijepe gradovi sa plakatima, njegovim tekstom u kojem piše nova vlast je vlast sa mojom voljom, s mojim dogovorom. Nema ničega problematično u novoj vlasti koja dolazi, poštujte je, slušajte je, tako da se spriječi mogućnost nekog odpora. Pavelić, Vukić, Lorković i Jurčić su na to pristali. Otišli su u HSS-u i sad su krenule završne konzultacije. Nije bilo jasno kud će Pavelić. Neke informacije su govorile da treba ići u Njemačku, ali ostalo je zapravo nerazjašnjeno. Mjesec dana iza toga cijela stvar propada, Pavelić odlazi Kašev, njemačkom predstavniku, i kaže mu da neki njegovi ministri u dogovoru sa von Hrstenom, to je drugi dio vlasti koja nije bila dobra osobito s Pavelićem, da zapravo stvaraju puč u zemlji i da su problematični i da on predlaže da ovaj ovdje Hitleru raportirati što radi Glose von Hrstenom. I kaže njemu, kaže, ja vas samo molim da vlastite to na papir, pa da ja imam i potpišete da imam neki dokument. I Pavelić mu to sve napiše, on uzme taj dokument. Uzmete dokument i krene na put. Dolazi u Berlin kod Ribbentropa, a njemačka disciplina, i on priča Ribbentropu i uzme volim poredim Hitleru. Pita ga Ribbentrop, jeste vi razgovarali sa Holsterom? Nisam. Onda se vrate na avion i vrate se natrag, najprije razgovarajte s njim. Uglavnom, ta priča nije došla do Hitlera, ali je Pavelić nakon toga napravio izvanrednu sjednicu vlade u svojoj vili. Tamo su bili svi ministri, uključujući i Vukića i Lorkovića. I Pavelić je počeo sjednicu s pričom da postoje ljudi koji žele da on ode, postoje ljudi koji njega napadaju. Svi su bili konsternirani, uključujući Vukića i Lorkovića, koji su rekli, ali mi smo sve radili dobro s vama, da vi niste pristali, mi nikad ništa ne bi radili. Tako ga. To je nekako zgurano po tepih. Sjednica je završila, Lugurić je pokupio jednog i drugog odvojeg u kućni pritvor, 8 dana iza toga su završili u Jasenovcu, a Jurčić, otac od ovog Jurčića, imao posebnu tragičnu sudbinu. Naime, on nije bio na toj sjednici, bio negdje drugdje. Po njega su došli za 2 dana i isto tako su ga optužili. Bio je u zatvoru i zatvor je poslan u Gospić na ratište. On je obično sva ratišta, tako da je njemu to bilo, čak i poznavao ljude kamo išao. I nakon jedno 4 mjeseca javili su mu da mu žena treba roditi, tog istog Hrvoja s kojim sam ja razgovarao. Zamolio je da ga se pusti u Zagreb, on je došao u Zagreb, bio je doma. Iduće jutro su došli po njega. Nikad se nije konstatiralo ko on pretpostavlja desno krilo Lugurića,
Križevaca i ubili su ga u Martićevoj ulici i izbacili su ga van iz auta. Tako je taj Jurčić stradao, a u emigraciji Pavelić nikad nije dao nijedan intervju o tome kako je zapravo puč ili ne puč izgledao i kako je to sve skupio. Evo, ovo je jedan dio tih hrvatskih povijesnih istina koji je tu uporičan, da ne oduzimam svoje vrijeme, drago Mikoru, tako to prilike izgleda. Sad, ovu količinu informacija koju imate, sravnite s ovim i onda ćete vidjeti kako su nas sve ove godine lagali, a nažalost lažu nas i dan danas. Bog vas poživio. Hrvatska šahovnica, kako počne? Koji polje i kako? Hrvatski? Šahovnica. E sad, koji počne i kako? Dakle ovako, o hrvatskoj šahovnici i o hrvatskoj šahovnici imate jedan tekst unutra. Da. Svi hrvatski... Čekiš do 1870. Svi... Kako je šahovnica, koji polje prvo... Sad ću vam što kaže struka o tome. Da. Svi hrvatski... Svi hrvatski povijesni grobovi počinju sa crvenim ili bijelim poljem. Ta je cijela priča potpuno izmišljena. Imate recimo u Austriji jako puno grbova sa bijelim poljem, ali imate čak i neke organizacije koje su bile u iseljeništvu koje su imali prvo crveno polje. Dakle, to je pitanje čiste heraldike, tako barem stručnjaci tvrde. Svi hrvatski grbovi su povijesni grbovi. Ustaški grb je samo onaj koji ima slovo unutra. Dakle, bilo koji grb koji počinje sa bijelim poljem ili sa crvenim poljem je hrvatski povijesni grb. Ustaški grbovi, ovo što se permanentno predbacuje, kako to znamo? Zato je postao zakon o grbu za vrijeme NDH. U tom zakonu o službenom grbu je pisalo i stajalo da unutra mora biti slobodno. Dakle, ustaški grbovi su isključivo grbovi koji imaju slobodu. A svi hrvatski povijesni grbovi, jednako vrijedni i važni, su oni počinali sa bijelim ili sa crvenim boljem. Evo. To vam se najbolje vidi na boci Trenka 70. godina. U debelom komunizmu imali ste grb koji počinalo sa prvim bijelim boljem. Nikog nije smetalo. Evo, samo to neko. Nastaviti, da. Evo, ja vas sve skupa srdačno pozdravljam i zahvaljujem domaćinima na organizaciji. Hvala vam svima na dolasku. To samo znači da ljudi shvaćaju ovakav interes, znači, a i kažem i tihove da su mu sve promocije jako dobro posjećene, da ljudi shvaćaju koji je zapravo stadi bolesti ovog društva u kojem se mi svi skupa nalazimo. Dokaz koliko je ovo naše društvo bolestno je i to zapravo svi skupa smo svake godine na sve manje ima, oni koji su nezadovoljni i koji su razočarani odlaze, a oni koji ostaju zapravo idu na ruku upravo ovima koji su nas do tuda do gdje smo danas i doveli. Pokušava se to zamijeniti nekim umjetnim dovođenjem stanovništva, a što zapravo je unaprijed osuđeno na propast. I zato hvala još jednom Tihomiru i svima poput njega koji se trude, koji primaju na sebe udarce, koji primaju na sebe razno razne otkaze koje kakvih promisvjeta od urednika, koji koriste svaku priliku da bi neistomišljenika ušutkali, ne znam koliko si već otkaza u životu dobio, samo zato što si progovarao istinu i
hvala mu još jednom što je shvatio da su zapravo intervjui koje radi sa velikim intelektualcima, s poštenim ljudima koji se usude i na uštrb nekih svojih komoditeta, na uštrb svoje karijere, razvoja svoje karijere, reći povijesne istine i reći onako kako je i kontra mainstreama, kontra ovih sumanutih prosoroševskih medija koji možda je djelomično se slaže s tihovim da je problem medija taj što su ti neki stari kadri. Ja mislim da je sad već problem medija i taj što su ove globalističke kompanije koje danas truju ljudima jednake, a u istragama se ne otkrivaju nikakve kemikalije. Taj mainstream je preuzeo sve medije i taj mainstream određuje što će se pisati, ko će pisati, ko smije biti urednik, ko ne smije biti urednik i koga se ne smije negdje pozivati. To vam je jednostavno tako i zato kažem, Tihon je shvatio da od tih intervjua neće biti ništa, oni su preprolazni ako ih se neće jednostavno zabilježiti, ako ih se neće arhivirati u knjige koje će jednostavno pomoći da se liječi ovo društvo i ova naša generacija. Mi smo potpuno je nenormalno da se danas recimo Penavu proziva, zašto? Zašto se tog čovjeka proziva? Niko zapravo ne shvaća što oni žele. Evo, Penava je ponukan incidentima koji su ove godine bili u Kninu, gdje se pripadnicima HOS-a nije dalo da budu dio skupa, odlučuje jednoj legalnoj postrojbi Hrvatske vojske koja je dala ogroman doprinos obrani Vukovara, odati počast u sklopu komemoracije. I svi oni koji se ne usude, kojima je Vukovar tabu tema i kojima je HOS skandal, oni se to ne usude reći, nego je njima Penava skandal, oni se sakriju iza Penave i on im je skandal. Zbog čega? Zbog čega? Što je problem? Mjerite ona slova, nema nikakve razlike, samo je slovo V već. U čemu je problem? Dakle, ako ste primijetili, Penava će možda ući u hrvatsku povijest. Ovo je prvi put da je otvoreno, su na istoj strani i HDZ, i Kata Peović, i Telegram, i Mojmira Pastorčić, svi su se ujedinili i svima smeta Penava, zapravo ne smeta Penava, fučka im se za Penavu, smeta im HOS. To je osnovni problem koji njima smeta, a HOS im je problem zbog simboličnog značaja. To je njima točka ispod koje oni ne žele ići. I onda se mi svi moramo praviti ludi, moramo podnositi i živjeti u zemlji u kojoj je 22. lipnja praznik, to propisuje demokršćanska vlast, a istovremeno nemamo niti jednu, kao zemlja koja je izašla iz komunizma, nemamo niti jednu i koja je ranjena komunizmom, nemamo niti jedan trg žrtava komunizma, nemamo jednu ulicu, nemamo, ne da je Bože, nemamo neradni dan, spomen dan žrtava komunizma, jednostavno zato što ovo društvo nije onda kad je trebalo, nije prošlo jednu načelnu lustraciju. Da je prošlo načelnu lustraciju, da se znalo who is who in the zoo, dakle da se znalo ko je za što odgovoran, ko je za što vrijedan i koje su vrijednosti prave, koje su vrijednosti krive, onda danas ne bi imali problema, da danas Žarko Buhovski ne bi svima lamentirao sa svih televizija i nakon što bi mu je Milanović objasnio tko je i šta je, i dalje ne bi lamentirao i propitivao i recimo Penavu optuživao za primitivizam. Njemu je HOS primitivizam. Evo, to je to. Ja vam se... Ima i Ustav puno problema, to se slaže. Dakle, još jednom, svi skupa moramo ustrajati. Jedan moj profesor rekao pametno,
Ne treba uopće se umoriti, samo treba tumačiti, biti uporan i stvari će se početi mijenjati. Ova generacija kojoj još pripadam, i ja, a i Plenković i svi ovi, od nje ništa. Međutim, ono što je bitno je postaviti prave temelje za ove generacije koje dolaze, koje će još ovdje ostati, postaviti im priliku i stvoriti barem neke minimalne uvjete da ih požele ovdje ostati, da bi počele razvijati neko novo i neko bolje društvo. Evo, hvala vam lijepo. Da smo dio toga naučili, trebamo nastaviti dalje, to je bezuvjetno i ono za što mi dalje idemo, a idemo korak po korak, da vam je došlo vrijeme da konačno kažemo veterani Domovinskog rata zaslužuju da budu ustavna kategorija. Bez ustavne kategorije mi ne postojimo. Mi smo marginalizirani od samog završetka Domovinskog rata. Nam je to jasno. Mi koji smo puno prije još iza Oluje upozoravali i to kao takozvane koji su nama pripadali, uvidili smo da zapravo oni su poltroni neke bivše politike i da ju provode jako dobro. A mi smo se međusobno slađali i na kraju smo osnovali 1500 udruga veterana Domovinskog rata. Dakle, tu je Pata Bić. Dakle, to je nešto gdje je udruga uspjela preko svojih poltrona, a nama se stalo govorilo, ne, pomoli vama, pripadali, nikad nisu pripadali nama, ljudi. Pa mi smo dobili na teren ljude koji su trebali u zatvoru završiti, jer su prije bili na vlaku Balkan Expressa. A ko je mogao tada biti u Balkan Expressu? Od Atene do Pariza. Pa nemoju biti djeca. I takvi ljudi su nama došli učiti nas kakvi trebalo izgledati današnja moderna država Hrvatske. Dakle, sve je jasno, sve je rečeno. Ja se zahvaljujem, evo, morao sam se javiti jer mi definitivno imamo namjeru i idemo tim putem, idemo objedinjavati sve veteranske pripadnike srednjskih veterana iz Domovinskog rata i moramo se postaviti na pravi put. Ovo je zadnji vlak. Hvala. Pitanje ću omogućiti vama, gospodine. Reći će nešto. Spomeni za kraj samo. Ja sam dr. Dragan Kneževi, Bušić, povjesničar i prije svega pozdravljam svog kolegu ovoga doktora Peternela, ali mogu isto tako reći i kolegu Dujmovića, zašto kažem kolegu, ne, ja sam jedno kratko vrijeme pisao u Hrvatskom slovu kolumnu Vukovarski horizonti dok sam živio u Vukovaru, jel? I to kad su mi ovi partizani ovdje iz Zagreba izbacili me iz instituta Pilar, kad sam osnovan, a ja sam osnivač instituta Pilar u Vukovaru, jer sam ja i dr. Jurčev trajno pokrenuli istraživanje Domovinskog rata, odnosno željeli pokrenuti. Obratit ću vam se s više s jednim komentarom nego nekim pitanjem. Znači, gosta, ja bih volio da kolega Dujmović imao i to prokomentira. Spominjao je ovu knjigu i spominjao je meni isto značajne knjige i vrlo značajni njegov novinarski rad, a to je Hrvatske povijesne istine, koje naravno se pravi na Zemljanoj televiziji. Zašto je to važno? Važno je iz dvije stvari koje se ovdje u ovoj knjizi spominju. Meni je prije svega, ja se bavim Hrvatima na Vojvodini, odnosno u onim ostacima Hrvata u Vojvodini, ali ja se to vratim pri njih
kako je tekla njihova nacionalna integracija. Jedan dio njih je 1941. prešao u Zagrebu, odnosno već ranije je boravio kao studenti u Zagrebu i aktivno su se uključili u zagrebački društveni, kulturni i politički život, pa tako i u novinarstvu. Među tim istaknutim ljudima koje, evo koliko sam ih vidio u ovoj knjizi, Tihomir Dujnović dvojicu samo spominje, to je Marko Čović, novinar, književnik i tajnik dokladnika Budaka za vrijeme Drugog svjetskog rata, prvi tajnik, i drugi je Josip Andrić, doktor Josip Andrić, jedan od vođa Hrvatskog katoličkog pokreta, jedan od najuglednijih hrvatskih katoličkih intelektualaca prije Drugog svjetskog rata. Njima su se priključili mnogi drugi ljudi od 39. godine kad se formira Banovina Hrvatska, dolazi ovdje u Zagreb iz svih krajeva i niz drugih intelektualaca koji je bilo potrebno za banovinsku upravu. Vi znate kao što smo i 91. praktički 90. godine kad smo na prvim više stranačkim izborima dobili svoju vlast, mi praktički ni tu vlast nismo imali, mi nismo imali kadrove, mi smo trebali tek organizirati kadrove. Slično tako bilo je 39. godine u Banovini Hrvatskoj. Banovina Hrvatska je morala iz svih hrvatskih krajeva pozvati intelektualce, pa tako su se mnogi odazvali, i Subotice. Recimo, među njima je jedan koji se ne spominje u ovoj knjizi, a bio je novinar, urednik i izdavač vrlo značajnih izdanja ovoga, Ivan Malagurski tada. On je upravo surađivao i sa Markom Čovićem i sa ovoga Josipom Andrićem. Sudbina Marka Čovića nakon 45. on je preživio ovaj krvavi Bleiburg i krvavu tragediju i otišao je u Brazil. Dugo je šutio, iako je za vrijeme rata ovdje u knjizi piše da je 41. postao novinar. Ne. Po povratku Budaka iz političkog prvog iseljeništva, Budak se vratio još u vrijeme Kraljevine Jugoslavije, jel, u onoj amnestiji poznati. Kad se Budak vratio, on je odmah pokrenio list Hrvatski narod. On je u vrijeme NDH bio jedan od glavnih dnevnih novina. Njega je i banovinska uprava čak zatvarala taj list i cenzurirala. Marko Čović se onda već priključio ovoga Mili Budaku kao novinar. Sudbina je htjela da preživi rat. Bio je prvi urednik za vrijeme NDH Hrvatske revije, najznačajnijeg izdanja Matice Hrvatske, ali je praktički do 70. godina šutio. U vrijeme Hrvatskog proljeća je prekinuo tu svoju šutnju upravo na poziv svoga prijatelja i bliskog pjesnika, jer su bili pjesnici ovoga Vinka Nikolića, i Vinku Nikoliću je dao svoj rukopis, vrlo vrijedan rukopis, eseistički, predivno napisan, jedan od najbolje novinarski napisanih knjiga, po meni, publicističkih, a to je Nejugoslavenska Jugoslavija i Hrvati, gdje je ispričao kompletnu sudbinu ne samo bačkih Hrvata svoga rodnog zavičaja, bunjevačko-šokačkih Hrvata, nego je također napisao i sve one događaje vezane i oko Pavelića, i oko Budaka, pa i oko mnogih drugih istaknutih intelektualaca i njihove sudbine u vrijeme prve i druge Jugoslavije. Drugi koji sam ovdje uočio da je spomenio naš Tihomir i stvarno preporučujem ovu knjigu da uzmete kao i sve njihove knjige, to je osoba doktora Josipa Andrića. Jednog od vrhunskih katoličkih intelektualaca, čovjeka koji je izdao ovoga brojne knjige u društvu Svetog Jeronima, koji je pokrenio štovanje blaženog Tavelića, koji je organizirao katolički tisak i
koji je bio tajnik društva Svetog Jeronima, a moram vam reći da je društvo Svetog Jeronima i katolički pokret bio najveća hrvatska organizacija prije Drugog svjetskog rata, veća po broju članova i od HSS-a. Ovoga, znači, to je intelektualac koji je također poslije 45. bio potpuno marginaliziran, odnosno ostao je raditi u današnje društvo i danas postoje na to društvo Svetog Cirila i Metoda, jer su društvo Svetog Jeronima, našeg prvog sveca, jednog od najvećih učitelja crkve, poslije 45. u gasili po komunizmu. I spomenit ću samo još jednu osobu, isto novinara koji se ne nalazi u knjizi, ali je napisao niz značajnih knjiga, a za mene i najznačajnijih povijest Hrvata u Vojvodini, to je novinar i publicist Petar Pejić. Za njega danas jako malo ljudi je čulo, ali još je bio u vrijeme Drugog svjetskog rata ovdje i bavio se novinarstvom. Ovoga, pa evo tiho bih možda još jednu osobu novinara i predratnih i za vrijeme Drugog svjetskog rata ovoga uključiti u ovaj popis, a volio bi da je još više da neko napiše u mom prezimenjaku Anti Brunimir Bušiću koji je 71. godine bio jedno od vodećih pera, a i to isto tako i u hrvatskom iseljeništvu izirao opet naši Franjevci, samo zahvaljujući njemu su izabrali, sabrali sabrana djela Ante Brune Bušića, vrhunsko novinara. Hvala vam lijepo, Tihomire, svaka čast na sve knjige. Hvala vam, evo samo par riječi oko toga. Dakle, analizu novinara koji su pisali od 39. do 45. radio je Josip Grbilja i to je bio posao koji, evo da vas sve, ustaću da vas sve vidim, koji je trajao punih 6 godina u uvjetima koji su bili zapravo nemogući za to Grbilja, jer nigdje nikakve pomoći nije bilo, on je kopao po arhivima kako je znao i umio. Jedna nepreciznost se dogodila s jednim osječkim novinarom, ali u principu on je, opet isto, to je posao države, ne jednog pojedinca koji to radi 6 godina. Tako da su se dvije greške potkrale, ali relativno nevažne u tom kontekstu. On je izdao jednu knjižicu na tu temu, godina je 96. Ja sam tada šef dopisništva Slobodne tu u Zagrebu, on meni donese tu knjižicu i kaže mi, ja sam ovo nekako uspio izdat, bolestan sam, neću dugo živjeti, ja vidim da imate afiniteta prema tim temama, molim vas govorite o toj istini, to je istina o našem cehu. Ja sam uzeo tu njegovu knjigu i ta njegove istraživanja uz dozvolu, naravno, obitelji, otisnuo u ovoj knjizi i stavio ovaj dodatak za 71. o čemu isto tako nema nikakve knjige. To je, mislim, tragedija prvog reda, da mi o 71. imamo isključivo bilješke Bože Novaka koji je bio urednik Vjesnika, nikakve knjige, nikakve literature, ničeg dublje, tako da je moguće da se greške potkradaju. Ono što je važno reći za tu inteligenciju likvidiranu i maknutu, to ste na početku odlično poentirali. Dakle, Hrvatska u svojoj povijesti nikada nije imala ozbiljnu desnu inteligenciju, osim u razdoblju od 30. do 40. odnosno od 30. do 45. Dakle, ta jedna grupa ljudi, da tako kažem, interesantno je, dobar dio njih su zalutali u jugoslavenstvo, kao što recimo bio Bonifačić, pa do neke mjere čak i Lukas. Oni su krenuli kao idealisti, prevarili su se u jugoslavenstvo i postali su iskreni i pravi hrvatski domoljubi. To je jedno društvo, možda 20-ak, 30-ak, 50-ak, ne više ljudi, koje se skupilo više manje u krilu katoličke crkve, zapravo je čvrsto stajalo na državotvornim pozicijama po njihovim tekstovima već negde početkom 30. godine, 31. 32. ko čita je Filipa Lukasa pa i Bonifačića, iako je velim on je krenuo iz nekih drugih perspektive. Zašto spominjam te sve ljude? Cijela ta plejada intelektualaca, jedan jedini put kad smo imali gotovo intelektualnu krevu, rekao bih,
desnu građansku. Ona je bila nosiva greda, naravno, u Drugom svjetskom ratu. I cijela ta ekipa koja je dobila dobrim dijelom, najvećim dijelom svoje ulice 90-ih, sad im Možemovci ukidaju te ulice. Poruka ukidanja tih ulica, to je sramota prvog reda, da imam Filip Lukas izgubi ulicu, čovjek koji je 24 godine vodio Maticu. Sve što je Matica Hrvatska napravio je Filip Lukas. I kasnije će 71. godine književnici tvrditi, mi smo nastavili tamo gdje je Filip Lukas napravio mrežu još 30. godina prošlog stoljeća. Dakle, sad ukidati ulicu Filipu Lukasu je zločin prvog reda. Ali znate, ulice su poruka. Kad date ulicu Filipu Lukasu, onda kao vlast pokazujete u kojem smjeru ćete ići. Kad najavljujete ulicu Milke Planinc, a ukidate ulicu Filipu Lukasu, isto tako pokazujete u kojem smjeru ćete ići. Tako da ti ljudi doživljavaju, to ima čitav niz divnih intelektualaca, ti ljudi nemaju apsolutno nikakve veze. Čak ni sa ustaštvom, o ratu da ne govorim. Ti ljudi nisu u ratu mravo odgazili. Dakle, te gluparije da se radi o ustaškim zločincima, to je ludilo prvog reda. To je hrvatska desna inteligencija. I ako ubijate ime na te časne ljude, vi zapravo gazite i zapravo ne dopuštate putokaz u kojem smjeru bi se ta inteligencija trebala razvijati. Tako da to ukidanje ulica nije trivialno kao što nekad izgleda. To je jasan znak kamo ide. Evo, ako imaš pitanja, možemo, drage volje. Ima neko nešto pitanje? Ja ću, ako nemate ništa protiv, ja ću zamoliti gospodina Božu Ivaniću, ima li on nešto reći? Pa bi vas molio, mi smo skoro neki dan bili u ministarstvu branitelja, pa ćete čuti. Ljudi ne znaju šta se tamo dešava.
Zato vas zamolio da nam pomogne kroz te inicijative svi zajedno, da se to mjesto u Ljubiskoj 55. obilježi, da se zaštiti, da se rekonstruiraju auti. Ja bih imao toliko, hvala vam. Evo, hvala lijepo, Bog Milovaći, mi smo skupa bili sad nedavno kod državnog tajnika ministarstva hrvatskih branitelja, ali tako možemo uopće nazvat. Dakle, borba se nastavlja, nećemo odustati, jednostavno to dobro zaslužuje da kaže. Hvala lijepo. Eto, hvala vam lijepo, ako neko želi njimu, može tu učin, može kupiti. Ja vam se zahvaljujem i čini se da ćemo mi češće imati ovakve prezentacije. Hrvatska povijest je samo jedna, nema dvije. Hrvatska povijest ili je Hrvatska povijest ili nije ništa. Hvala vam. Hvala vam.